Što mislite zašto su hladno prešani sokovi toliki hit danas u svijetu? Pa upravo zato jer nam vrlo kratko vrijeme probave traje kada hladno prešamo namirnice, a sa druge strane imamo jako visoku apsorpciju nutrijenata, što je vrlo bitno za naš organizam jer znači da nam se upravo ti vitamini i minerali jako brzo upijaju u tijelu. Evo, danas smo vam pripremili jedan fantastičan napitak koji će vam ubrzati metabolizam, a u isto vrijeme riješiti vas viška vode i poboljšati vam probavu. Recept se zove ljutko, a sastoji se od svega 3 namirnice. Vrlo jednostavan za pripremu i vrlo brz. Naravno, radit ćemo ga danas sa našim fantastičnim nagrađivanim sokovnikom. Htjela bih još dodati samo da ima prekrasan kožni dizajn za koji je također dobio nagradu. Pa krenimo sa sastojcima i krenimo sa pripremom. Kao što sam rekla, znači radi se o 3 sastojka, a to su ananas, krastavac i ljuta papričica. Ananas svakako gulite, narežite i pripremite, krastavac također narežite, a papričicu svakako nemojte zaboraviti očistiti od koštica. Naš ljutko je spreman, a sada je vrijeme da ja i vi malo ubrzamo svoj metabolizam i napravimo jedan pravi detoks prije proljeća. Ljutko je izvrstan. Uživajte i vi.